magistar znanosti Darko Laković, koji vas sve pozdravlja, nažalost, pokušam da se ne zvao, jedan je od odabranih učenika koji je sigurno prva saznanja o turizmu dobio baš od njega. I ja također u isto vrijeme govorio o njemu i meni i još mnogima. A on danas ovaj kao autoritet, bez obzira na bolest, radi i dalje u toj znanosti. Nije zaboravio na duhovnu dimenziju svojeg učitelja. Naziva ga u svom prilogu duhovnim svjetionikom tamne noći. Opisuje ga kao vrhunskog intelektualca i duhovnu veličinu. Govori o susretima donatnim prijateljevanim sa velikim općinskim liječnikom, ono što postoje autora Rodrigo Špajića, susretima s općinskim studentima u Zagrebu. Nauke Ljesnava Zidačića, velikog čovjeka, donate Matoški šlije cijelo života integrite, svetac, intelektualac. Svoj prilog završava s riječima, Donato nema u našem vremenu, ali imamo njegovu duhovnu ostavštinu, te spodobe o tome kako prihvatiti svjetlo i kako se oduprijeti današnjim opasnim strujanjima koje odražavaju duhovni napredak i radost života. A sad opet jedna ženska, ali ne spora. U svojim iskrama sjećanja Ita Kroka, rođena Cvitanić. Ja znam ovo sredstvo. U vrlo zanimljivim sjećanjima na Donatu, pomalo je krošavati, kao ćete se dobro nasmijati, ali on se nije nasmijao kad se dobro volio. Kaže, ali ljubav djetinjeg srca govori o njemu kao prijatelju mladi, uvijek spremno na šalu, i zvolio bih njegov način upravljanja straha od sakramenta ispovjedi. Čitat će se, to pa ne možemo se odragovati. I sad došla ova topla sjećanja riječima. Dragi moj Donate, vjeroučitelju, Krupniče, možda si baš ti obilježio moj život, hvala ti. Da sada sretnem Itu, ne bi te prepoznao, ali neka mi bude dopušteno reći. Draga Itu, izbaci ono ko može. Ako si u svom životu začuvala srce djeteta, a to je nešto što si čovjek može samo priželjeti, sigurno ti ga je upravo Donate obilježio. I još nešto o tom djetinjem srcu, rekao je jedan veliki znanstvenik da je čovjek koliko velik, koliko da drži cijelog života srce djeteta. Uzalud nam znanje, ako ne mogu govoriti. I još mi prije nego dati Pero Vikačić je po zanimanju kresar i zemljoradnik. Ugledni je liderik i crkovina je u Osječkoj župi. U svome prilogu, u ovoj zbornici, Pero ističe prevažnu ulogu Donate kao vjeroučitelja. To što govori ovako, on me formira kao vjernika i od njega sam na jedan zaista svojstven način saznao o svim kršćanskim istinama. Imao je poseban Božji dar za tumačenje sadržaja, bilo u propovjedima, bilo na vjeronauku. Pero također daje priznanje Donatinom pastoralnom radu koji je stvorio, citiram, da sada kršćanstvo u krvu u obitelji, jako liturgijsku tradiciju u župi, kao i veliko poštivanje crkve i svećenika. I to je veliko utjecalo mene da krenem u smjenište, ali je zbog objektivnih okolnosti trebalo opustati. Pero je svjedočio upravo dječačke radosti Donate na hodočašću Uriku prigodom kanonizacije blaženog Nikole Kavreća 1980. godine. Sreća za Donate to je tada Pašići, neće bile nikako prije mogao. Thank you.
Marica Šamović, rođena Gravinić, bacom se pojavljuje u ovom pozdru. Piše ovako dobro ženski majčini biogram. U prilogu sjećanja na Tomatu, sjeća se svoga djetinjstva. Budući da je u najranijem djetinjstvu ostala bez ovoj rodičenja, to nazvalo je u Novom Marijsku i Novom Paruku i ostala. Na svoj djetinjstvu, a kako preko vrti način, odgajalo je na budući Diljeva je selja u koje je Marica čuši da je donator i trenutno završio tijek ovodnog života, dotrčala do kuće u kojoj je preminuo, ušla u njegovu sobu, njegove mrtvo tijelo još ležalo u krevetu. Ona je presunula i ljubila u ruke koje su je toliko puta da su skrivili. A sjedan je pasljena pometa, još nešto, on je savjetovo pri izboru budućeg supruga. Na čemu mu je ona pravo je šakala? Jedno pitanje. Svima pravo. Koliko djevojaka ima mladića, pitanje danas na savjet kod ispoljenika, župnika ili rodine. Nije li možda i u tome taj na današnji politik bračnih protokola? U opreštenom oboru u ime trupne i trupne zajednice je prigodno donatnje na odnosu u zasluženu mirovinu, Marica naglašava vam ranu i dobrost. Donate često da reći ono hvala. Kuj hodno tu hodno, kome čas, neka bude čas, to znači kome treba na čas, neka je dobije. On za sebe čas nije pravo. Ističe također njegovu srstvijevu predanju Bogu Božju, naglašava koji to bi drugi u ovom vodniku, njegovu ljubav i odanost prema dragoj Bogu. Zaželiš mu drugu mirovinu, a na pojene prezentaču Marica i oni koje je tada predstavljena, nije ni srutila da će ta plaća stići vrlo brzo i da će omiljeni postečki pasni duša jedno dočekavši godišnjicu svoje zasluze mirovine na polje velikog pastira duša otići u zasluženu nagradu jer ni suza ni partija više biti neće. Nadalje, Jedika Cvitanić, Dragavinac, Rođena je Linčić, svojom sjećanju koje nosi naslov Donate Marušić, strogo, ali prepun ljubavi za mene, govori o Donati kao vjeroučitelj. Kaže da je izgledao strogo, ali da u sebi nije bio takav. Opisuje ga čovjek kao čovjeka sa šipom u ruci, ja nikad ne znam šipu vidjeti, ona je ne, ali prepun od ljubavi prema njoj i svojim ljubavima. A ovo sada spominje jedan slučaj gdje se pokazala snaga Donatine molitve, kada je molitvom riješio problem djeteta bračnog para ateista, koji je zamolio da odnese djete do narodke za nešto oduzme. Djete tri dana ništa nije lijepo, ni bilo, ni spalo. Liječnici nisu mogli pomoći. Roditelji koji nisu bili vjerni, zamolili su djetku da odnese djete do Anke. Jer djetka opisuje kako je ona s jedne strane držala školu, Donatinu, on je molio za djeteto, nakon Donatine molite djete zdravo vraća na roditeljima. To ne može biti slučajno. I ja dolazim na kraju, Ivo Cvitanić, Dragavinac, koji govorio, u svom sjećanju pod naslovom, čovjek, kako to, ja mu nikad čuli srance da biste da je čovjek koga, kako to, u razgovoru sa svojim unukom Ivanom, koji je tako lijepo čitala, jer Linčić kaže, u našem kontekstnom dijalektu iznosi par sjećanja o Donati koji je pomogao svima, štitio ih od progona. Opisuje u dozvolu kako su Donate i Šjoko Martinović kao talijanski poznanik, a sada je tu Šjoko Italijanas, a Donate po njemu. Ja sam na kraju sa svojim potičanom, slušao da mogu, da moram još to reći. Dobro, da više neću govoriti, želim izraditi radost što sam imao priliku će sudjelovati u nastavku ovog vozika koji bi trebalo imati svaka potesna obitelj i na taj način činiti barem male znak pažnje i zahvalnosti za sve ono što je taj sveti čovjek za mene učinio. Na kraju također do Juri koji me je počastio da večeras vodim ovaj skup zajedno sa Donatom. Hvala vam svima za sve. Thank you.
Oh!